Nalazim se u Ericsson Nikole Tesli. Danas je najavljena velika novost iz ove kompanije, koju je inače imao prilike od Gordane Kovačević, predsjednice uprave Ericssona, čuti i Andrej Plenković, koji je došao sa polovicom vlade, znači Ericsson Nikole Tesli, a uz jednu od stvari koja je bila spomenuta, a to je znači da se u Osijeku otvara centar za razvoj Ericsson Nikole Tesli, je i prezentacija velike brzine prenosa podataka. Ovdje ispred mene se nalazi bazna stanica koja radi na 28 GHz i tu se znači koristi frekvencijski pojas od 800 MHz. Koristi se inače 8 carriera kako bi se uopće omogućila velika brzina prenosa podataka. Ja ću vam sada pokazati kako otprilike izgleda 5G u praksi. Znači, ovdje gore su dvije bazne stanice, odnosno jedna bazna stanica. Ovdje se nalazi uređaj s kojeg će se poslati neki podaci. To ono što je bitno, znači uređaj, kao na primjer recimo da nam je ovo tu jedan terminal, s njega se signal šalje gore na baznu stanicu, preko zraka signal, znači na 28 GHz ide do ovih tu, ajmo ih nazvati mobitela. Znači ovo tu veliko, otprilike neke dimenzija metar puta metar, sa nešto otprilike širine 60 cm, jednog dana će biti strpano u mobitel. Sjećate se onih velikih mobitela koje smo nosili kao kofere, jel? A znamo kakvi su danas maleni telefoni postali, tako isto ovaj tu terminal će jednog dana postati 5G mobitel. Tamo se nalazi još jedan, znači oni mogu međusobno komunicirati, među ostaloga, i idemo vidjeti kojom se brzinom prenose podaci. Evo ga. Znači ovdje sad imamo prilike vidjeti 21,5,7 otprilike neke gigabita u sekundi. To otprilike je 100 puta brže od onoga što danas imamo u mobilnim mrežama. Znači stiže nam 5G koji će vjerojatno u prvom trenutku koristiti frekvencijski pojas na 3,5 GHz. Najčešće će se taj frekvencijski pojas koristiti za download prema korisniku, dok će se recimo za upload podataka koristiti ona niža frekvencija. Znate ono kad smo se prije nekog godina riješili analogne televizije, i znači 800 MHz će se koristiti za upload u pojedinim situacijama, znači ne svaki put. Dakle, evo ga, Portofon je imao priliku vidjeti demonstraciju 5G mreže u Zagrebu, u Hrvatskoj, i to je ono što nam dolazi u sljedećim godinama i bit će sigurno interesantno proučavati i pratiti brzine koje neće stati na 20 gigabita, ali inače glavna karakteristika 5G-a su brzine iznad 1 gigabita. Znači ovo tu je 20 puta brže nego što otprilike propisuje 5G specifikacija. Pozdrav iz Ericssona Nikole Tesle.